pravi sprdačinu i cirkus, a to ne. E, a šta ću, tako je um ti, a pokoj, na njegovu je, je. Šidi! Leži! E, znate kako sad kad je on stvarno mrtav, hoću biti puno uvjerljivije, jer da je on živ, pa da glumi mrtvaca. Ne bi valjalo da je živ. Sad ti to bi... Stani! Čekaj!